Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo je emisija Posle ručka. Ja ne znam kako ste vi doživljavali ona 2 meseca. Mogu zamisliti kako smo prošli, nadam se da se neće povratiti. A mogu zamisliti kako su doživljavali oni koji žive od zemlje, pa mogu da izađu, ne mogu da izađu, gledaju nebo, treba ona distanca ili destinacija socijalna, kako su već govorili neki drugi. Dakle, ima mnogo priče. O hrani se pričali oni koji su je nabavljali teže ili lakše, ali sad se uglavnom priča kako će nam biti ovaj deo dok krene baš voće, pa da krene povrće na pravi način. Da li smo se pripremili na pravi način? Da li će preko leta biti svega što je vezano za hranu? Znate, kako kaže, hleb nasušni, ali treba nešto i uz hleb. Imam daista divne goste danas, ljude, stručnjake za ovu oblast. Imam ljude koji neposredno rade. Doduše, rukovodeći su mestima, ali kada je reč o poljoprivredi, rukovodeće mesto ne znači mnogo. Evo da prva predstavim goste. Profesor dr. Miladin Ševarlić, agroekonomista i narodni poslanik. Koliko ima agroekonomije u ovom tvom drugom delu kao narodni poslanik u Skupštini? Pa trebalo bi da bude, ali zaista ne slušaju. Da, aha. Skupštinska većina, nažalost, ne sluša. To se najbolje vidi po tome što od minimalnih 5% na ime podsticaja i subvencija za poljoprivredu nije isplaćeno u ni 50%. Hoće li biti? Pojeo vuk magarca. A ne, bojmo tako. Koliki je taj vuk kad može magarca da pojede? Pa, vrlo jak. A koliko se boriš da te... Možeš da se izboriš za to da... Ko je još... Je to nerazumevanje ili nema para? Ne, ima para, u budžetu je bilo para, ali nije isplaćeno i uvijek se pojavljuje suficit. To je ono što kažu na kraju godine, ostvarili smo suficit. Kako može se ostvariti suficit kad nema toliko porasta ukupnih prihoda i poreskih prihoda, a praktično može samo na neisplaćenom delu. I od toga taj suficit. Ali trebali bi postaviti jedno drugo pitanje. Da ministri moraju krivično da odgovaraju ako ne utroše budžet. Da. Ako je već budžet odobren, a nije utrošen, oni moraju krivično da odgovaraju zašto nisu utrošili. Nastavljamo. Borislav Matić, Udruženje Opstanak. Šta je to opstanak kad je reč o porodici? Pa dobro, nama je ova korona period odgovarao. Mi smo radili na opstanku za vreme ovog moratorijuma. Mislim da će u martu biti neki rezultati ili februar. Očekuje se porast. Kad se priča uopšte o... Porast dece, beba, to mislim. A kad se priča o natalitetu, to se može vidjeti tek za 10-20 godina. Ne, govorimo o ovome. Mada može baby boom za 9 meseci da bude. To sam mislio. To očekujemo. Kao posle bombardovanja. Baby boom, znači... Znate kako kažu, imate dece, kaže, radimo na tome. Sad smo imali vremena da radimo na tome. Da li treba pomoć? Ne treba. Ne treba, hvala. Radimo sami, po kućama. Dobro. A recimo, ti se inače, i ono što se kaže i neposredno i u ovom agropriči koju imamo danas. Pa jesam, sticajem okolnosti sam bio dugo vremena u privredi, u segmentu koji se bavio preradom mesa, penzionisanjem. Sam član jedne zadruge Stubička Česma iz Lazarevica, regionalne vodne zadruge, sa velikim aspiracijama da nešto pokrenemo u nekim segmentima, ali sam i vlasnik poljoprivrednog gazdinstva koje je osnovano da bi se bavilo stočarstvom. Bavili se? Pa trudimo se, počinjemo, stvaramo osnovicu da bi se sve to pokrenulo. Međutim, ovdje gledamo jedan segment širi, a to znači kakve smo mi preduslove sebi stvorili i šta smo radili, imali vremena da razmislimo 2 meseca onome što nam treba činiti. Dobro, stoke ima svuda, ali ovo najbolje je kad se na pravi način radi s njom. Dobro, razumem. Da ne komentarišemo. Nenad Budimović, dobar dan. Hvala se. Sekretar Odbora za poljoprivredu Privredne komore Srbije. Recite mi, da li su 2 meseca pogodovali poljoprivredi ili ne, koji su prošli? Naravno, više ovo drugo bi trebalo, ali... Ja mislim da je ovo bio jedan veliki test, što se kaže izazvan iznenada, naravno neočekivano za celu prehrambenu industriju, ne samo u Srbiji, nego u svetu. U svetu, naravno. Kako će ko da odreaguje, kako je ko spreman. Ono što pokazuju prvi rezultati u Privrednoj komori Srbije, mislim da, kažem, s obzirom da je iznenada nastupilo, da smo mi pokazali visok stepen organizovanosti u proizvodnji hrane. Trgovina je mogla da radi dobro ako ima šta da trguje, da proda, naravno. Ali primarna proizvodnja, prehrambena industrija, mislim da je bila potpuno ok, što se kaže. Je li bilo nešto primjedbi nekih? Pošto znate uvijek naš narod... Pa naravno da je bilo. Bilo je prvo kako organizovati sve to. Kažemo, ovo je velika jedna proba bila. Test, da. Počeo od dozvola za kretanje, pa sad uzimamo primjer pčelare. Pčelari su uglavnom držali, odnosno drže košnice stariji od 65 godina. Nama je to primarna proizvodnja meda, koja je vrlo bitna. Mi izvozimo oko 4.500 tona meda i u jednom trenutku kad pčele nisu imale pašu, moralo je da se prehrane, a bilo je zabranjeno da se kreću ljudi stariji od 65 godina. Da, oni su uglavnom tačno u pčelarstvu. Hoću da kažem, delovalo, radilo se u trenutku, se rješavala situacija... Je li rješavana na pravi način? Jeste, ja mislim u visokom procentu da. Dobro. Gajo, Radmilo Gligorijević ili Gajo, kako se to kaže, nije Gaja, kako bi se govori... Dedino ime. Dedino ime, jel? Pa ostalo jedno i drugo, dobro. Direktor poljoprivredne zadruge Brajković iz Kosjerića. Recite mi, plašite li se ovog perioda sad kad krenuo grad i ovi malo nevremena neka udari ili već bilo ili ne? U tom delu Srbije hoće, znate. Pa moram da vam kažem da smo doživjeli mi ne samo grad, nego smo doživjeli i ovu katastrofu zbog samog uzgoja jagnjadi, jer jagnje je otprilike zadruga čime se bavi je glavna delatnost uzgoja ovaca. Jagnjad koji smo potkajali otprilike region Kosjerića je otprilike negdje oko 20.000 ovaca. Od toga je u sistemu zadruge 180 domaćinstava. Koliko smo pogođeni koronom, toliko smo pogođeni cenom. Jer neshvatljivo je da je sišla cena jagnjadi na 200 dinara, a pečenje je ostalo i dalje 2000 dinara. Pa se samo pitamo gdje se to istopilo. A najveći je problem što i nemamo kupce, čak što više, ja sam pisao i ministarstvu, da se uključi da predamo jagnjad, da zakoljemo jagnjad, da predamo u hladnjaču i da čekamo neki moment kad to treba, da ne tražimo pare, nego već samo da na čuvanje, da se uključi ta, nekad je to bilo materijalne rezerve, i da kad dođe cena avgust, septembar, mjesec damo i tad naplati. Nisam dobio odgovor od Ministarstva za poljoprivredu, a progutali smo veliku knedlu sad. Svi su morali da hrane i nije problem što je hranio, nego što više ono nije jagnje, nego je sad šilježe. A šta kažete Nenade za ovo? Pa ja sam upoznat. Mi smo pričali oko plasmana jagnjadi. Jeste jedna od osnovnih funkcija robnih rezervi da deluju u određenom momentu na ekonomskom tržištu, da viškove otkupi, da manjkove plasira kada bude iz tih robnih rezervi. Međutim, mislim da nije adresa Ministarstva poljoprivrede. Robne rezerve su kao institucija sad samostalno, nekad je dobilo pod Ministarstvom trgovine. Mi uskoro imamo sastanak sa predstavnicima robnih rezervi. Nije samo to, imamo problem i sa brojlerima, sa tovom brojlera, pa ljudi... Pilići, a? Da, junadi također. Znači, ne traže novac, nego razmenu za hranu, za kukuruz, za čisto da se održi proizvodnja. Nekako fale nam malo više detaljnih planova šta proizvoditi. Mi hoćemo i jagnjad, i svinje, i junad, i... Mislim da bi bilo bolje kad bi samo opredelili da nije tako široko. Pa dobro, ne može baš skroz nekome da kažete bavite se samo time. Ali ono što bi moglo da se prepozna kao izvozna varijanta, jer mi proizvedemo dovoljno, pričamo o mesu i mleku, dovoljno za sopstvene potrebe sa nekim blagim tržišnim viškovima. Te tržišne viškove treba plasirati. Mi to dobro radimo što se tiče CEFTA regiona, to su bivše Jugoslovenske republike. Nešto pokušavamo sa Rusijom, pa stane, pa sa Kinom sada, pa sa Turskom. Turska je sada opet aktualna što se tiče junećeg mesa, ali ne može farmer da tako brzo odreaguje. To junadi traje 12 mjeseci. Interesuje me, evo, je li neko neposredno radio na svom imanju od vas ovdje? Ja jesam. Kako? Mislite u vreme korone? Da. Maksimalno. Kako? Je li to postojala neka dozvala za to? Ne, ja sam se desio u selu. Imam 8 hektara zemlje. Nijedan dan nisam bio besplavan, nisam se mnogo ni pretrgao. Orezilo sam malo šljive. Malo sam zalivo šljive, koristio sam i to, a već stalna priča o ovcama, to mi je bilo svakadnevni posao i pre i posle podne. Ali neko branio tada da se izađe Verujte mi da nikom nije došao da me vidi. Uopšte na takvom mjestu. To žalite na rođak ili govorite... Niko nije došao ni od rodbine. Plašili se da se ne zaraze. A od vlasti smatrali su da je to sasvim normalno. Radim, popiješ neku rakiju i guraš dalje. A reci mi, inače u tvom kraju, jer starija populacija radi na poljoprivredi. Da, ili... Pa moram da vam kažem da je to većinom populacija, većinom, 90% od 50 godina pa gore. I većinom od 180 članova koje zadruga ima, možda je 70% do 50 godina, a nekih ostali deo su mlađi ljudi koji rade u Kosjerićima i dolaze na posao. To se sad malo aktiviralo odlaskom ljudi u penziju i većinom se bave ljudi ovčarstvom od 20 do 50 ovaca. I to je stvari krajnji cilj, jer imati dosta članova po 30 ovaca je mnogo dobro. Bolje i se gaje ovce i obilaskom u Sjenice i ostala područja gdje se gaje ovce, mnogo se na našem terenu više obraća pažnja na stočarstvo nego tamo ko on ima 500-600 ovaca. Jesi ti išao u svoje domaćinstvo? Ja sam htio, ali nisam mogao. Kako to nisi mogao? Pa evo, lepo. Onoga dana kad su zavedene mere, proglašeno određeno stanje, vanredno, tog dana sam baš zahvaljujući gospodinu Budimoviću obavešten od komore šta mi je činiti, kome se obratiti Upravi za veterinu u okviru Ministarstva poljoprivrede. Lepo sam našao gde šta kako obratio se, podneo zahtev mailom da mi se da saglasnost da iz Beograda odem na imanje koje je 150 km od Beograda i da u svojoj okućnici najmanju budem za vreme mera. Nikad niko nije odgovorio, ja sam ostao, ispoštovao sam mere, mene niko nije ispoštovao da kažem možeš, ne možeš. Nisam smeo da odem, da kažem podneo sam zahtev jer neodobrenje i neodgovaranje ne znači da ja mogu da sebi pribavim pravo da odem. Trebao sam u upravnom postupku da tražim da se odgovori možeš, ne možeš. Niko za vreme korone nije radio, tako da je bilo bespotrebno, hendikepiran sam, oštećen sam, ali to su neke mane sistema. A šta je to? Šta se recimo izgubilo konkretno kod tebe? Šta si izgubio što nisi bio tamo? 2 meseca sam mogao da budem na imanju i da pripremam za neko stanje delovanja nakon ovih vanrednih mera. Znači, sedeo sam u 4 zida u Krunskoj, u sred Beograda, umjesto da budem na imanju od više hektara i da radim nešto. I da budeš na svežem vazduhu. I na svežem vazduhu. I da ne nosiš ovo... Pa nisam ni nosio, nisam izlazio iz kuće. A dobro, nisi imao koga da zaradi sem 4 zida. Je li pogrešno radio? Ne, pa dobro, čovjek je uradio kako je normalno, kao što bi većina građana uradila. Dok ne dobijem dozvolu, ne mogu da se krećem. Međutim, moram da kažem da je zbog velikog broja zahteva nije potvrđivano da li može, odnosno maltene prećutno je podrazumevano. A podrazumevano se da možda odeš, jel? Hoću da kažem da samo jedna situacija pomeranje policijskog časa od 8 uveče na 5 popodne je bilo uzbuna za proizvođače mleka. Jer muža... Pa muža ide, na primjer, u 6 sati. Oni do 8 imaju vremena da odnesu na otkupno mesto. Kad počinje policijski čas u 5 sati, sve treba da se pomeri. Muža u 3 popodne treba da počne, a ne možemo mi životinje da kažemo. Kome je to problem, ljudima ili stoki? Pa ne, jednostavno to je ritam, bioritam. Koji imaju jedan... Jeste, jedu, daju krv, muze se, navika i tako dalje. Znači... Ne možete mužu da pomerite za 2 sata unapred. Može, ali onda ona ne da svoj maksimum. Koliko, recimo, tu možete izgubiti po vama? U litraži, koliko? Pa ide i do 50%. Do 50%? Da. Ali ima još jedan segment interesantan. Nakon nekog vremena penzionerima, a većina poljoprivrednika su penzioneri, je data mogućnost od 4 do 7 časova ujutro da odu u nabavku namirnica. E sad ja vas pitam, nigde nije bilo precizirano da li ja iz centra Beograda, od Beograđanke, mogu da odem gde hoću i da se vratim, ili sam imao zakonsku mogućnost da sednem u kola, da odem 150 km za 2 sata, jer nema gužve, i da me negde odavde do Kosjerića, na primjer, neko zaustavi da kaže šta se praviš pametan, gde si pošao u nabavku. Ja kažem, pošao sam u Kosjerić kod Gaja da uzmem jagnjetinu. Na primjer. Policajca koga sam pitao ispred Beograđanke... Šta da radim? On kaže, pa slušaj, ja i svako normalan ne bi ti, kaže, pravio problem. Ali se postavlja pitanje, kaže, a da li ćeš moći da se vratiš do Beograda za to vreme? Ne, ja ne želim da se vratim. Vraću se idućeg vikenda, iću u nabavku ovamo. Znači, i on kaže, pa znaš, to je malo pametovanje, ali pitanje je ko ćete pod navodnicima, kakav čovjek uspu zaustaviti. Dobro, to nije sigurno. I na naplatnoj rampi. Ne, ali što si u tome što faktički de facto nisam ni zabranjen, niti sam mogao, niti nisam mogao. A što kaže gospodin Budimović, bilo ostavljeno, podrazumevalo se, je li tako? Da. Što mi naš narod rekao, eventualno se smatra. Eventualno se smatra, pa ti vidiš šta ćeš ovaj poslu da radi. Pa jeste, ali koliko je njih platilo kaznu za izlazak u baštu, u njivu? Je li bilo takvih? Pa ja stvarno taj pojedinačne stvari ne znam, verovatno da jeste u... Čitao sam u novinama i slušao na televiziji. A imamo s ovo na veze nekog. Dobar dan, izvolite. Halo. Dobar dan, da li me čujete? Da, hvala što ste zvali prvo, izvolite. Evo, Brekovo, selo Kodarilja. Svaka čast. Vanja, 100 puta sam vas zvao. I ne možda dobijete? Ma ne, dobio sam ja vas 100 puta, ali nisam još 100 puta koliko sam zvao, znaš, ne možeš svaki put, je li tako? Tako je. Pa dobro, zavisi koliko godina imate. A mnogo toga bi preokrenuo vaše pitanje, jer da vam kažem nešto, vi ste doveli eminentne ljude koji bi razgovarali. Valja, sad ja pričam, sad ja ne čujem šta ti pričam, zato pušti me sad ja da ispričam moje, a ti posle napiši knjigu, znaš, pa ti pišeš knjige. Ja nisam reč progovorio. Pa molim te, ko Boga nešto ti ovo, a dobro. Evo ovako, eminentni stručnjaci, oni ljudi su danas došli da govore o svojoj... Opet ti dižeš ruke i nešto govoriš, sad. Trenutak, isključite zvuk na televizoru. Jesam načisto. Pa ja ni reč nisam progovorio, izvolite. Načisto, majke mi. Znači, oni ljudi su došli da govore ono o čemu, šta oni znaju, šta da predlože, šta. A da vam kažem nešto, ja sam u celu... a to je većina sela danas u Srbiji, gdje možete da pričate šta god hoće, može da se priča. 99% je preko 65 godina, a ne preko 50 ili ne znam koliko. Znači, u mom selu sve su omladinci, znači predsjednik Obalinskog kluba je od 67 godina kod nas. Omladinsko. Prema tome. Znači, ne vredi ništa pričati, a za sve muku našu. Sad nas je grad potuko, imali smo povrtnjak, imali smo luk, imali smo krompir, imali smo sve. Samo kad bi mogo da vam prikažem jad i beda šta je sad nastalo. Vjerujte mi jedno, kad onoga momenta, kad nas takva nesreća snađe od grada i kad nam posle kažu, pa znate što niste, kaže, tu malinu, zaštitili, da. I zaštitili, u pravu si zaštitili ili... Osigurali. Osigurali, jer ja im kažem ovako. Prvo, naša malina je u takvom položaju po sinama da nema šanse da se stave ovi, kako se zovu... Da se natkrije, da. Mreže, tako, sve bi, ono, kad bi porozalo, otišlo bi dođavola sve redom. Kad naiđe prvi vjetar, plastenik sam leti na 10. brdo, ako malo plastenika stavilo. Znači, kad čovjek drugo, krave nema, u našem selu nema krava da dađe mleko, znači, ili je kravica, ili je imlek, ili je... šta ja znam, maksi ide, imamo ove vesele penzice po 100 evra, dobili smo još po 100 evra sade, pa znaš koliko mlijeka možemo da kupimo i sira i kajmaka. A miselja, ja dođem s torbom, ja biram i prevučem u maksi u mome, u varilju, pa da li ima veće žalosti? Znači, ne možeš da radiš bre više, a i ono što radiš, nemaš od toga ništa. Drugo, osiguravajte kući. Neću da im pričam o to. Svi ste vi svjesni. Pa mi imamo jednu kravu, vidi dana moja skate, pa joj mi ti psujem i majku i oca, što ne kažem da imamo kravu. Imamo ovčice mi, imamo svinjce, imamo kokoške, jaje, unuci su tu i dođu, pa kako nemamo, imamo sve dok možemo micati. To se tako kaže kod nas, dok možemo micati. A isto je kraj poznat po malinarstvu, sve vi to dobro znate. Ali šta vredi kad je ostalo za vreme ove korone sve je bilo, sve kuće koje su prazne bile, svjetlila je lampa, znači svakoj kući je bilo, svi su došli. Onog dana, kad je znači prekinulo, sve je se povuklo i ostalo je znači opet od 30 domaćinstava u mom zaseoku, ostalo je 10-ak domaćinstava, 20 je zbrisalo, ma kaže ne treba vam jebo seosku idilu, kakvu seosku idilu i pametni ljudi. Mraz, grad, nemojte tako. Tiša, jeste, nemoj, samo ko mi pomene, valja. Kad bi nekad ukucao Milovanović, dragi, na Facebooku mome, i samo ukucaj i vidi istinu koju priča, znači, kad ručam ja napišem, jesam, jeo sam, donao to i to, sutra spasodan sveti dođite, kod nas opet ćemo imati i da pojedemo i da popijemo, još se ne damo, vjerujte. Može jedno pitanje? Može, 100 pitanja. A interesuje me, u kakvom je stanju sad ovo što kažete da je grad? Jeste uspjeli nešto da spasite, da vratite? Čega? Nema ništa, jel? Ni šljiva, a najžalijem imam voćnjak, jedan mladi voćnjak, šljiva, jabuka, ono sve, ma sve je to, kad je to naišlo, ali je to u 2:30 noći, je puklo da sam ja mislio da se raspada kuća. Niko nije okrenuo, to je ono što boli za 2-3 mjeseca. I sebi pokazujem prstom, ja mislim da mi vi vidite, ali ne vidite, ja vidim vas samo. Za 2-3 mjeseca niko nije, ne treba nama, još imamo mi, da nam treba onaj paketić nesetni, onaj što izgibo se za njim od 1000 dinara, koliko li ne znam. Nemojte, poklonu se u zobe ne gleda, da. Ali ne treba nama to. Treba nam samo lijepa riječ. Mene je moj sin pitao, kaže šta ćeš, ti si propitovo pola Evrope, idem ja tamo lutam, kaže propitovo s pola Evrope, sve si radio šta si htio, šta hoćeš ti? Ništa, sine, samo mi lijepu riječ kaže. Ništa nam ne treba drugo. Toga nismo imali, toga smo željeli, Vanja, upamći šta ti kaže. Hvala veliko, zamolite Daru da vam ne brani da pričate. Šta kažete ovaj... Ovo je tužno i inspirativno. A, Miladin? Pa, prema podacima kojima ja raspolažem... Da se zahvalim još jednom gospodinu, stvarno... I gospođi Dari. I gospođi Dari, da. Pa, prema podacima iz ankete poljoprivrednih gazdinstava iz 2018. godine od 560.000 gazdinstava, 120.000 vlasnika gazdinstva su stariji od 70 godina. To su oni kojima je po uredbi bilo zabranjeno da izlaze izvan svojih dvorišta i okućnica. Ja znam slučajeve i žalili su me, zvali su me i tako dalje. Niko od njih nije dobio dozvolu od Ministarstva policije niti posredstvom Ministarstva poljoprivrede da mogu da obavljaju radove na svojim poljoprivrednim imanjima, uključujući čak i brdsko-planinska sela na kilometrima. Drugo, preko 65 godina je još 42% vlasnika poljoprivrednih gazdinstava. To je izuzetno nepovoljna starosna struktura naših porodičnih poljoprivrednih gazdinstava i mi, ovo je ne minut do 12, nego 12 i 15 za bilo kakva pomeranja i promene na porodičnim poljoprivrednim gazdinstava. Ovo morate pitam, ovo zaista... Zaboli svako kad čujem. Nama je potrebna lepa reč. Ja sam čovjek se upita ne samo o ovoj temi, nego razmišljam malo dublje. Razumevanje. Razumevanje. To je to. Toplo reč podrazumeva razumevanje. Ja sam jednom išao iz Niša preko Svrljiga za Knjaževac. Sticajem okolnosti na sahranu. Predivno izgleda kakvi. Pošto sam i u Nišu javili da je umro i da je sahrana, tako da sam tim pravcem išao. Posle Svrljiga, na jednom delu puta, mahala je jedna starija žena. Stao sam, izvolite dokle treba da vas vozim. Ne, sinko, samo da prozborim 2 reči. 2 dana ni sa kim nisam prozgovorila. Izašla na put da zaustavi prvog nepoznatog čoveka. O čemu ste pričali? Pa, ja sticajem okolnosti imao sam kafu, poklonio sam je kafu i jednu flašu vina. Pitao sam je koga ima od naslednika, da tako kažem. Kaže, ima, ali retko dolaze. Zaplakala, verovatno. Šta da vam kažem? Je li to isto... Ima tu nešto drugo. Mi non stop u nekom intervalu pričamo o dva segmenta problema. Da. Znači, pričamo o tome šta se dešava u našem, da kažemo, stočarstvu, jer nam je to daleko lakše organizovati nego ratarstvo, voćarstvo i tako dalje. Više puta smo i ovdje pričali o tome da zelenilo izbuja, uvene i propadne i nikoga ne pojede, a to je input za stočarstvo. Mi moramo da pričamo o jednom drugom segmentu koji se pojavljuje gde neki ljudi na nekim pozicijama bi trebali da prepoznaju određenu problematiku. Non stop pričamo o tome da su ljudi preko 65, ispade preko 50-60% u poljoprivredi. Gde su mladi? Ili su otišli napolju, ili neće da rade, ili su na birou. Ili imaju diplome pa mu se neće se vratiti. Da ne spominjemo taj deo. Ja ću vam samo skrenuti pažnju na jedan segment ekonomski u ovoj problematici. Vi imate XY čovek negde na selu, ima svoje domaćinstvo, ima 100 ovaca ili 100 koza i ima kapacitete štalske i tako dalje da ubaci u štalu još 50 komada. Ako kažemo da će mu na 50 komada ovaca biti prinos 1,6, 1,8, zavisi, znači imaće negde, da kažemo, na 50 komada, imaće 80 komada stoke prinosa u sljedećih godinu dana ili, da kažemo, negde 7,5 za 2 godine. Šta se događa? On sa suprugom, neka nejaka baba, deda, sin polutan, pola u selu, pola na imanju. Jednom nogom ovde, jednom tamo, ovamo. Znači, nemaju ko da iznese taj teret. I oni sada, evo da kažu, ajde da zaposlimo jednoga mlađeg nezaposlenog ili srednjeg godina čoveka da dođe da radi. Sad dolazimo do sljedećeg. Ako zaposlimo nekoga, prvo sklonit ćemo na stranu da se svi u poljoprivredi tretiraju na nivou doprinosa sa 11, neke 10-11.000 mesečno, što je zanemarljivo. Niti država nešto ima od toga, a onome ko to plaća, to je neka veliki rashod. Misli da je veliki rashod, nije. Mali je rashod. Međutim, mi sad kažemo ovaj radnik koji će da radi kod mene na gazdinstvu prema nekom republičkom proseku i nekim kriterijima, minimalni lični dohodak je 30-31.000. Na takav lični dohodak doprinosi su blizu 19.000 dinara. Znači, to je već... E sad, mi pričamo o tom segmentu. To znači da onoga zemljoradnika koji zaposli nosioca gazdinstva, nekoga da mu pomaže, minimum 50.000 mesečno. To je 600.000 godišnje. To je 5.000 evra, da kažemo, cirka. 5.000 evra je 50-60 jagnjadi treba da proda. Toliko da bi tu platio jednostavno? Pa da bi platio to. A da, ako je ovo 200 dinara, kako ste rekli, 200 kilograma. Izvršimo jednu digresiju malo. Mi kažemo, dođe neki strani investitor, dobije zemlju, dobije put, infrastrukturu, sve. On da neke garancije. I dobije 10.000 evra i oslobode ga 50% doprinosa na teret poslodavca za neki naredni period. I sve je to po meni u redu, sve je to lepo. Samo jedan predugovor, segment u tom ugovoru između države i toga ko se zaposlio treba da kaže, a prijatelju, koliko ćeš ti da doprineseš poreza državi? Ili koliko ćeš još ljudi zaposliti? Ako on unapred kaže da neće imati dobit, da li takvom nešto treba dati? Šta smo dali? Znači, samo gubiš. Daješ pa... E, samo da unavezi nekog pa ću nastaviti. Dobar dan, izvolite. Hvala što ste zvali, izvolite. Halo, dobar dan. Čujemo se, izvolite. Čujem ja vas. Samo isključite zvuk na televizoru, pošto čujem da odzvanja tamo. Ne, isključim je skroz. Dobro, izvolite. Pozdravljam vas i vaše goste, Vanja. Hvala. Pozdravljam vas i vaše goste i čestitam vam zavetni dan, sutrašnji Spasovdan. O, hvala. I mi vama isto. Hvala, i nama je Spasovdan i mi slavimo zavetni dan u selu. Dobro. Htio sam samo da pozdravim posebno profesora Ševarlića. Da. I da mu kažem da se i dalje bori za poljoprivrednike. Ali je to sad malo kasno, to sam još trebao da kažem. Nemojte, kako da se bori ako je kasno? A kasno se setilo... Nikad nije kasno, znate to, to je čuveno. Nikad bolje početi sad nego sutra ili preksutra, evo? U redu je da nikad nije kasno, bolje ikad nego nikad. To se te da vam kažem, da. I da da trebaju malo više da vode računa o poljoprivredi i da to je suština stvari što sam ja hteo da kažem. Odakle zovete, izvinite? Zovem iz opštine Bela Crkva. Evo, vratim gaj. Recite mi, kako je tamo stanje? Su ljudi se pripremili za sezonu? Da li ove dok je bilo vreme ovoga viruse su izlazili u polje, radili? Jeste, ja imam 67 godina i to sam hteo samo da malo demantujem profesora Ševarlića. Dobro. Ja sam dobio dozvolu da radim. Od koga? Da mogu da idem, podneli smo zahtjev, ćerka moja, i ja sam dobio to. Od koga, od koga? Od Ministarstva poljoprivrede. A, dobro. Na sajtu smo, podnao sam zahtjev i sve je bilo u redu. Do duše, iskreni da budemo, policija nas nije dirala i kad smo kasnili i kad smo išli van tog policijskog časa. Valjda su poštovali što radite na zemlji. Recite mi, ima li mladih ljudi kod vas koji su na zemlji? E, to sam treba da kažem. Naše selo imalo 2400 stanovnika pre 30 godina. Sad ne verujem da ima 1000. Ima 5 ljudi ili 10 rade celo hatar. Da. I još malo nas stariji koji radimo. Inače, ovo je sve otišlo što u veće gradove i što u inostranstvo, tako da nema ko da radi. A recite me, kad razgovarate s njima, šta vam kažu? Koji su glavni razlozi zašto neće da ostanu? Pa znate kako, u poljoprivredi uvijek sve se lomilo preko poljoprivrede. Da. Uvijek seljak i radnik su najviše izneli, ali su ljudi videli da neće da rade za badava i onda su odlazili. E sad to niko više ne može da vrati, jako teško. A recite mi, imate vi decu? Imam, hvala Bogu, imam 3 ćerke. Tu su u Beograd, jedna je inženjer, jedna je doktor, jedna je isto medicinski radnik, ali moja deca nisu otišla van i ja im ne dozvoljavam. A kome ćete zemlju da ostavite? Pa svoje deci, kome drugo. A kome, hoće li oni da rade na njoj ili će biti samo ovdje deda nekad radi? To će još da vidimo, dok mogu ja da radim, bit će tako, a posle ćemo da vidimo. A kad dođu, vole hranu ove koja je kod vas proizvedena? Vole, jel? A kako da ne? Sutra mlade jagnjetine, pa tako. Da. Dobro, sutra za spasodan, naravno. Šta se može spasiti od toga? A otišli ste, hvala državom. A ovako, slušate ovako. Gospodin Budimović, je li imate, vi susrete se ljudima ovako, kad dođu... Pa kako da ne? Šta oni najviše zameraju u stvari? Na što se žele? Evo, i Gajo je bio na jednom sastanku koji smo držali u Kosjeriću. Da. Pa u početku ljudi, na početku tog sastanka, obično imaju malo nepoverenja. Došao je neko iz Beograda, sad će on meni da priča kako se gaji, kako se i tako dalje. Međutim, onaj ko je radio u struci, onda vrlo lako uspostavi komunikaciju sa ljudima. I to je jedan plus. To je znači da steknete poverenje, ne zato što treba da ga ubedite u nešto, nego da zaista ima neko ko razmišlja i želi da unapredi to, ako ništa drugo. A šta su pitanja njihova najčešće? A mogu vam reći da svi razmišljaju na temu ko sluša. Kada pričamo o tome da je problem podsticaja i stimulacije. Često ljudi kažu, ma ne treba nama podsticaja, ne treba i stimulacije. Nama treba princip kao što je bio. Sad da ne ispadnem suviše staromodan. Ja znam da gajim ovcu, svinju, da muzem kravu i tako dalje. Meni treba cena i plasman. Kad nešto proizvedem, da će to biti otkupljeno. Da znam zašto radim. Da li će to da ide u Tursku, će da ode u neki trgovački lanac. Vi dajte meni ono što je moja. Ja idem dalje. I mislim da taj princip zvuči jednostavno. Mislim da nije... Ga jednostavno ostvariti. Nije jednostavno jer... Mi dajemo kao država, kad kažem mi, ne mislim na instituciju u kojoj ja radim, nego država daje velike novce za podsticaje kroz, ne znam, zemlju, kroz hektar, kroz muzno grlo i tako dalje, da sad ne ređemo, imamo tamo čitav spisak i tako dalje, a rezultata, slabih rezultata. Ne možemo, nekako se mučimo sa izvozom, nekako se mučimo, krene pa stane. Da li je to Rusija, da li je Turska, da li je... A zašto to zastane kad krene? Nisu tvrdi ugovor ili mi ne ispoštujemo ono što oni traže? Pa nema tu ugovor. Država ne pravi ugovor. Država ne može da... Da, pravi direktno. Da. Znači, to su kompanije. Ovo sad pričamo o ovčarstvu. Mi imamo često upite iz arapskih zemalja, traže malo jaču jagnjadu, ono što se kaže. Šta to znači? Jača znači više od 35-40 kilograma. Koja je to starost onda jagnjata? 3-4 mjeseca. 4 mjeseca pa najviše. To je šilježano što kažu. Da. Mi nemamo takvu kulturu konzumiranja jagnjetine. Mi volimo na ražnju. I što je mlađe, on što kaže Nenad. Međutim, tamo imate da kupite samo meso od buta, da kupite samo kremenadle, jagnjeće i tako dalje. Praktično mi znamo da ima, ako neko želi da kupi 10.000 komada jagnjadi, da toga ima u Srbiji, ali na 30 mesta, na primjer. Da, treba sad skupiti. Sad neko treba da se bavi konektovanjem, treba neko, ne kažem da je to neizvodljivo, ali ko to da radi? To su zato možda zadrugi pravi primjer kako kontakt tačka za inostranog kupca. Inostrani kupac, uzmemo sad primjer, dođe u Privrednu komoru i kaže mene interesuje da kupim to i to, ta i ta cena i tako dalje. Mi da omogućimo kontakte, znamo da u Kosjeriću postoji zadruga koja se bavi time, da postoji, ne znam, u Arilju, da postoji na nekim drugim mestima i da omogućimo taj kontakt kako bi oni ušli u neki spoljno-trgovinski aranžman. Uprava za veterinu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede je zadužena da obezbedi sertifikate, da to ide, da se zakolje, da ne znam, se otprati sve zbog zaraznih bolesti i tako dalje. Mogu sad ovaj, nije direktno sa ovim. Je li se pogodilo vam kada čovjek kaže treba nam samo lepa reč? Naravno. I vam to kažu, to je stvarno... Naravno, ljudi, ja sam često u prilici... I ova priča sa ženom, kaže, koja nije popričala... Glumi da stopira da bi popričala s nekim. Vanja, takva mi je pozicija da imam dosta informacija, jednostavno protok informacije je takav i krene čovjek da priča. Ja već u startu vidim da ja nisam taj koji mogu, nažalost, bilo šta. Ja kažem, ja se izvinjavam, ali stvarno ne mogu da pomogu. Tu ne mogu da vam pomogu. Pa kaže, dobro je, vi ste me makar saslušali. Pa to je tačno. Ali samo, izvinjam se, ovaj čovjek malo pre koji je govorio, mislim da on nije shvatio šta se dogodilo. On se obratio Ministarstvu poljoprivrede. Procedura je bila da Ministarstvo poljoprivrede prosleđuje policiji i policija daje saglasnost. Njega vrlo verovatno niko nije mu odobrio ništa. Nego nije provjeravao. Nego nikoga nije zaustavio i on misli da je to sve bilo u redu. To je ono što sam rekao. Znači on misli da mu je odgovoreno. Ja nisam dobio dozvolu kao narodni poslanik. 43 dana sam bio na 8. spratu i dan i noć. I u znak protesta nisam hteo ni od 4 do 7 da idem u nabavku... U znak protesta, jel? Molim? U znak protesta, jel? Da, u znak protesta. A za kakvu si dozvolu tražio, da? Meni je policija odgovorila. Ja sam poslao zahtev policiji da mi dozvoli odlazak u Skupštinu. Aha. Kao narodnom poslaniku. Stari imao 65 godina. Odgovorili su mi u roku 2 dana da oni nisu ovlašćeni da rešavaju pojedinačna pitanja fizičkih lica. I to je sve. Tražio sam od generalnog sekretara Skupštine, tražio od predsjednice Skupštine, uopšte mi nisu odgovarali, sve do 14. Znači ti nisi univerzitetsko lice, nego fizičko lice. Dobro. Skupštinsko lice. Dakle, do 14. aprila, 14. aprila mi je generalni sekretar poslao odgovor da dozvoljava da održim konferenciju za novinare, ali moram sam da obezbedim dozvolu kod nadležnog ministarstva za kretanje. Koje će reći fizičkim licima ne dozvoljava. Pozvao sam telefonom, pitao koje je nadležno ministarstvo, kažu ne znamo. Zamislite da Narodna skupština, generalni sekretarijat Narodne skupštine ne zna koje je nadležno ministarstvo u vreme vanrednog stanja. Možete misliti šta onda drugo da pitamo. To se pitam, Gaja, šta kažu za naše jagnjiće kad odu, recimo, arapske zemlje ili ovamo? Su zadovoljni ili... Pa ja iskreno da vam kažem, ja sam obišao 28 država. Da. Na ovakav način kako mi pečemo jagnjad, jedino sam našao na Bolu u Turskoj, slično tako nešto, peču jagnjiće otprilike kao i mi. Što će reći, bili smo dugo po Turcima. Moram da vam kažem, u Siriji kad sam došao, to je bilo 80. godine, pa smo našli jednu veliku kafanu u kojoj je jednom ćošku je kasapnica, u drugom je ćošku pekara, u trećem je ćošku šank, a mi sjedimo u četvrtom ćošku naš jedno 4-5 i pošto nismo jeli 2 dana ništa, putovali smo iz Kuvajta, Tražili smo da nas ispeče to pola jagnjeta, visilo je. Malo sam te mušice ovako uzeli i rasterali. Bila se skupila mušica. Pa je teži but sa mušicama. Da ne budeš pikovan. Jedva smo ih, s obzirom da tada je tamo alkohol zabranjeno piti, jedva smo ih izmolili, pošto smo vidjeli šta nam sprema, da nam da nešto alkoholno. I negdje su naši pola flašice vodke i mi smo to stukli, tu flašicu vodke, dok su oni ispanlovali to lepo, samljeli i stavili u pekaru da se peče. Istog momenta su stavili i hleb da se peče, a pitali se hoćemo li salatu. Mi smo rekli hoćemo neku salatu. Oni su i salatu samljeli i sve to stavili, napravili neku pljeskavicu. Mi smo to tako slatko pojeli. Sve unutra, imamo se mlevena jagnjetina i salata. To ko u obdaništu, znaš da se... Jeli smo dok se to spremalo, mi smo popili to flašu vodke i moram da vam kažem, i to je ukusno. Svako sprema na svoj način. Ali moram da vam priznam, neću da otkrijem kome sam dao sve jagnje, sad za ovo Uskrs i za Božić, i svi su mi pružili ruku. Jedno je otišlo u Novi Sad, drugo je otišlo za Beograd, dvoje, troje. Otprilike 12 iz moje štale je otišlo zaklano. Svi su zovnili posle drugi, treći dan i kaže slađu jagnjetno nisu jeli. Oni misle da ja to specijalno sa nečim hranim. Ne. Čista hrana, zdrava hrana, planinska, ispod Divčibara. To je karakteristika Kosjerića, odnosno Užičkog regiona. Ili je ispod Divčibara, ili je sa Povlena, ili sa Maljena, ili sa Grada. Samo moramo reći, da li možeš svu jagnjad koju proizvedeš da izvezeš, da prodaš? Ili ti nešto ostane pa se mučiš? Pa morate vi da jedete po Kosjeriću. Ja sam specifičan po pitanju zadruge i mislim prepoznatljiv uopšte u Srbiji. Mi smo započeli sa zadrugom 2017. i još uvijek se borimo sa lokalnom upravom da imamo gdje da radimo. Ali u 15 kvadrata mi smo prošle godine organizovali otkup 1700 jagnjadi, to je 58 tona mesa, 13 miliona i 923 hiljade izvoza. Od toga smo ostvarili poreza 11. A ima li, događa li se da nađete kupca, ne možete izvezati? Mi kupca imamo jednoga koji nije baš toliko veliki, ali smo zadovoljni što imamo bilo koga. Ja sam se potrudio da pronađem, pošto mi je to malo i hobi. Potrudio sam da najem još kupaca, međutim korona nas je presrela. Međutim, da bi izvezao ja lično kao zadruga, ja želim da izvezi i zadruga, ne ja. I meni ne treba još par godina da radim, ali hoću da ostavim zadruzi razrađen posao. Mi ne možemo lako da dobijemo potvrdu identifikacionu, odnosno i sama lokalna uprava nam ne pomaže da dobijemo to. Zašto lokalna? Pa zar nije njima stalo da vi prodate, pa to ostaju pare ipak? Iskreno rečeno, mi imamo predsjednika i potpredsjednika koji su mnogo dobri ljudi i sve rade. Pomogli bi nam i ne znam koliko. Ali ekipa koja prati tu službu, predsjednik, imaju neku naviku do zla Boga. Šta god započneš u Kosjerićima ne može. Ja se još nisam susreo sa opštinskim upravama. A znaš šta ne može? Šta kažu da ne može? Neće ni da kažu ništa, neće da dođu na sastanak da razgovaram u 4 oka. Znaš šta kažu? Verujte, ja kad bi vam sve pročitao papira ovdje šta ima, prvo ne znaju da postoji objekat već 60 godina. A zaposleni to... Evo vam prije, da. Verujem. Izdali su zemljište pod objektom, a nisu izdali objekat. A ja ću da vam pokažem sliku u kome se Kiselica... Dajte, ja ću pokažem. Evo, pokažete sliku. To je štala stara preko 70 godina. Oni ne znaju da ona postoji, jel? Ne znaju da postoji. Imam papir ovdje da vam pročitam. Ali se ipak kiseli paprika u Pavlaci, za Pavlaku u tom objektu. Po Hasapu. Za malo. I sad, znate šta? Kad ja odem u opštinu i tražim opštinskog pravobranioca da razgovara, nikad nije u opštini, ili je zaključao vrata ili ne dolazi na posao. Ti smeš gledati da se vratiš sad u svoju opštinu. Viš, svašta pričaš o svojoj rukovodju. Imamo dobrog predsjednika, imamo podpredsjednika. Ima ko da te brani, ali mislim kad ovoga izaberu za predsjednika, kad ovaj ode... Nema šta, oni sprate prvo, pošalju jednog predsjednika, pošalju na sud. Drugi skrene s pameti predsjednik, već par godina. Magistra su napravili smešnim. Magistra su Ujedinovića napravili da mora da ide u zatvor. Iz razloga što nema predsjednik, mora da dobije podatke od opštinskog pravobranioca, od referenta za poljoprivredu, od referenta za saobraćaj i on izlazi i zastupa opštinu, predsjednik opštine. Tako treba da bude. Međutim, ako on dobije pogrešne podatke, on pravi pogrešan potez. Naravno. Nažalost, to se tako događa u mnogim lokalnim upravama. Sve se pitaju profesora, koliko se struka poštuje stvarno u poljoprivredi? Pa, nažalost, nedovoljno. Znate zašto? Jer 21. vek je vek ekonomije znanja. Naravno. Dakle, mi u poljoprivredi moramo da vodimo računa da imamo zdravo. Srbija mora da proizvodi zdravu hranu, da bi bila bolja Srbija. Znači, zdrava Srbija, da bi bila bolja, mora da proizvodi zdravu hranu. I zdravo u Srbiji mora da pobedi. Ako ne pobedi, nećemo imati zdravu naciju. Ako nemamo zdravu naciju, onda nemamo nikakvu perspektivu. Mi imamo stalno smanjenje broja stanovnika, mi imamo sve više problematičnih, odnosno obolelih, i mi nemamo izlaza. Mi moramo da proizvodimo zdravu hranu. Znači, ili organsku, ili od strane struke kontrolisanu. Ja sam se zalagao u Skupštini, ali nažalost nema sluha da agronomi imaju prednost u pogledu broja bodova kod dobijanja državnog zemljišta, kod dobijanja subvencija. Ne. Njih ne interesuje struka. Za razliku od Holandije, recimo, gdje imate 10% farmera koji su doktori nauka. Doktori nauka farmeri? Da. Doktori nauka. Preko 85% holandskih farmera ima od srednje škole pa naviše. Ima samo na vezi nekoga, profesor. Izvolite, dobar dan. Dobar dan, Nikola iz Dejna na vezi. Hvala što ste zvali, izvolite. Pozdravljam sve u studiju, pogotovo profesora Ševarlića, koji je jedan od retkih što pomaže poljoprivrednicima. Odakle zovete, izvinite? Iz Dejna. Izvolite. Što se tiče gospodina Budimovića, mislim da ta demagogija godinama već prolazi. Nama neće biti bolje dok ne napravimo poljoprivrednu komoru da bi mogli nešto sami od sebi da brinemo i odlučujemo. Dobro, pitat ću posle. Što se tiče problema u poljoprivredi, njih je dosta, ali dve su glavne. To su znači subvencije i to je monopol u otkupu, to je sa cenama poljoprivrednih proizvoda. Htio bih da kažem da su subvencije 2006-2007. godine bile 170 evra po hektaru. Da su danas 30 do 40 evra i to traje od 2013. godine. Što se tiče monopola u otkupu cena, znači monopol po zakonu našem nije dozvoljen, ali 3-4 najjača igrača uz dozvolu političara se udruže i otkupljuju po budžetu naše žito, kukuruz, suncokret, stoku, mlijeko, šta god. Zato sad imamo proizvodnju stoke kao u vreme Karađorđa ili Miloša Obrenovića, toliko nam je proizvodnja stoke. Što se tiče položaja poljoprivrednika... Samo da vas pitam, o ovome često razgovarate sa prijateljima koji se time bave? Pa to je ta tema, ali te teme nema na TV-u. Hvala što ste pokrenuli. Hteo bih da kažem samo, znači 90% poljoprivrednika su mali proizvođači do 10 hektara, to je maksimum zemlje još od Tita, od 45. godine. Znači ti poljoprivrednici ne mogu jednostavno, iz 10 godina su propali skroz, oni jednostavno ne mogu da proizvode, nemaju sredstava. Ko nema primanja u kući, znači platu ili penziju, bilo kako, ono od 12.000 poljoprivrednika, taj nema leba da jede. I daju zakup, prodaju i na te načine. Znači, što se tiče poljoprivredne, govorili ste sad od čega može da se živi. Znači, ne može od ničega. Može da se živi od proizvodnje povrća i voća. To su intenzivna proizvodnja, mnogo treba radi, velika su ulaganja. Ali ako naša država nepošteno se uvozi iz Albanije, Makedonije, Turske, ti proizvodi, pa onda ti naši proizvođači nemaju računa da beru te proizvode ili lupa mi izvozimo za Rusiju izvozimo jabuke, a uvozimo iz Poljske za naše tržište ili radimo reprogram, ili kako se mi zove. Što se tiče još, mislim da selo je katastrofalno. Ljudi su... I u Vojvodini čak, je li, da je mogućnost za... A gledajte, u Vojvodini je još gore. Zašto? Čovjek je pre pomislio da je obrnuto. Zato što poljoprivrednik u užoj Srbiji ima livadu, ima šumu, dedan seče drva, možda drvi kravu, 10 ovaca i da živi od toga. A u Banatu ili Vojvodini toga nema, jednostavno ljudi su socijalni slučajevi, razumijem. Recimo, ko nema neko osiguranje na neki drugi način, preko penzije ili da mu neko radi u familiji, ljudi su dužni na stotine hiljada dinara ili milione čak već za PIO osiguranje ili za zdravstveno osiguranje. Jednostavno ne mogu da se leče i da kažem umiru, ne idu kod doktora, nego leče se sami dok mogu, kad ne mogu umiru i to ti je takva situacija. Hvala, deprimirajuće je ovo što pričate, ali je... Pa podaci su sljedeći. Imate u Skupštini u ovom sazivu bila su dvojica predsjednika seljačkih stranaka. Da. Obojica su glasali za budžet koji ne obezbeđuje ni minimalnih 5% za poljoprivredu i selo. Prema tome, šta da očekujete od drugih poslanika? Da, koji nisu predstavnici seljaka, poljoprivrednika. Drugo, ovo što je gospodin pomenuo, domaćin, pardon, oko dužničkog ropstva. Nema većeg dužničkog ropstva u Srbiji nego što su poljoprivrednici. Jer oko 2 milijarde evra duguju na ime neplaćenih doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje i zdravstveno osiguranje i kamata na te neplaćene obaveze, pri čemu nigde u svetu niko ne može da potražuje recimo neplaćene doprinose za zdravstveno osiguranje i kamatu još na te neplaćene doprinose za period kada im zdravstvena knjižica nije bila overena i nisu mogli da koriste usluge državnog zdravstvenog sistema. To je jedan ogroman balast kada čovjek, daleko bilo, umre. Onda mora naslednici da otplate to da bi mogli da izvrše deobu naslednju. Ili ako ode u penziju poljoprivrednu, onda mora da potpiše saglasnost sa direktorom PIO fonda da mu se odbija 50% penzije koja je inače mizerna i za 25% je niža nego što je minimalna penzija zaposlenoga i minimalna penzija preduzetnika. Nigde u svetu, ako postoji pojam minimalna penzija, onda je ona jednaka za sve. Ako kod nas imate podređen položaj poljoprivrednika koji imaju 25% nižu minimalnu penziju nego što je minimalna penzija oni koji su zaposleni, a bili preduzetnici ili zaposleni kao radnici. I drugo, imate penzije koje su manje od minimalne, manje čak i od socijalne pomoći. Pogledajte biltene Republičkog PIO fonda, pa ćete da vidite na šta to liči. Recimo ovako, jesu ovakvi razgovori obično kad pričaš s ljudima, ima li što pozitivno? Čovjek je stvarno... Ljudi neće da shvate. Kao samo je crnilo izašlo iz onoga što je... Da, mi ćemo se pretvoriti u uvoznika junk fooda. Prljave rane. Da kažemo otpada. Otpada od hrane. Iz Evrope i drugih zemalja. Evo malo pre kolega Budimović ovde saopštio da smo prošle godine uvezli svinjskog mesa za 50 miliona evra. Da. A koliko smo izvezli? Molim? A koliko smo izvezli? Ma dajte, molim vas, prvo mi ne možemo da izvozimo svinjsko meso zbog vakcinisanja protiv svinjske kuge. Osim prerađevina koje su prošle termičku obradu. A da li je kupljena sva ta svinjska? Da li je država otkupila sve rezerve koje su bile svinjske, koje su onuđene? Ne, znači uvezeno... Evo podataka iz prve ruke. Vanja, ja se izvinjam. Sada niko ne otkupljuje junad. I čim pređe mjesec dana tova, više to nije kategorija koja je... A pritom se uvozi, ja? Apsolutno. Vanja, u nekom dijalogu, evo, ala naš ovaj ovdje, ponekad čoveku nešto bode uši. Da. Mi pričamo o tome da je poljoprivreda budućnost Srbije. Stalno, to se priča... Sa najmanjim ulaganjem i tako dalje. Malo pre čovek kaže, ja ovo radim iz hobija. Pa ne može da se radi iz hobija. Tu se ne slažem s njime. Hvala njemu što on to radi iz hobija. Ali ima jedna druga stvar. Država je dužna da prepozna i da objavi ono što je gospodin Budimović malo pre rekao. Da je poljoprivreda numero 1. Ja se ne slažem sa njime. Numero 1 je natalitet u Srbiji. Da bi imao ko da radi, ko da hrani, ko da se razmržava i tako dalje. Ali dajte mi da vidimo šta je to prioritet u ovoj zemlji. da nama neko objasni zašto se uvozi mom. Šta je to? Otpad. A otpad, da. Mašinski otkošteno meso. Zašto se uvozi? Zašto, kako nama žive vage nešto možda košta 3 ili 4 evra, a kad ga iskosiš, pobacaš, onda to prodaješ po 1,5 evro. Ko plaća to? Pa ne jedeš to što smo mi klali. Jedeš otpad. Najbolji pokazatelj da ne kupujete. Ja bih molio gospodina Budimovića kaže kako se država odražava prema tome da kad će da proglasi šta je naš nacionalni interes. Da je proizvodnja hrane nacionalni interes po više strana i više segmenta. Prvo, da bi se povećalo bruto produkt u zemlji. Po dva, da bismo se zdravije hranili, da bismo jeftinije živeli i da ne pričamo o raznoraznim drugim segmentima. Prekino, izvinjam se, počeo si sad nešto vezano sa ovim, o uvozu mesa, nešto pa oko toga? Pa ne, to kolega je rekao da uvozimo mašinski otkošteno meso koje je praktično u pojedinim zemljama nije dozvoljeno ni za ishranu domaćih životinja, kućnih ljubimaca. A šta uvozi se kod nas za... Uvozi se i uvozilo se ranije i tako dalje. Sada je promenjen pravilnik, poštovani su kriterijumi, ali mi kod uvoza praktično imamo slabosti oko kontrole. Jer na osnovu podataka koje smo mi dobili na naš zahtev, svega 4 do 7% uvoznih pošiljaka se kontroliše. Samo toliko? Da, ostalo se sve preuzima na osnovu dokumentacije proizvođača iz zemalja Evropske unije. A znate kako oni proizvode? Tužila ih je Češka, Slovačka, još neke zemlje za razliku u kvalitetu istih proizvoda, sa istom deklaracijom, odnosno sa istom robnom markom. Milka. Milka. Pa da ne spominjamo, nije samo Milka. Više proizvoda i hemijskih i tako dalje. Znači, to su kvaliteti, oni imaju jedan najviši kvalitet za zemlje 15 starih članica Evropske unije, zatim drugi kvalitet za 10 novoprimljenih i treći kvalitet za ostala. A gde smo mi? Mi smo ostali. Za ostala. Zaostali ili smo ostali? Ne, ovo se teba pitan, kad su suhomesnati viršle, kobasice i te stvari? Pa ako vam je cena žive mere stoke veća nego što je cena prerađivine koju plaćate u hipermarketu. Onda to nema ni M od mesa. Pa čega ima se? Pa imate soju, imate otpad iz klanične industrije i tako dalje. Znači samo lako da zamiriše ništa. Aditive, boje i tako dalje. I to ono sitno da ne može se pročitati. To piše šta je u stvari. Ako ljudi nisu navikli da čitaju, nego malo je prozvao ovaj gospodin. Nisam razumeo zašto demagogija... Pa to zato pitam, ja nisam isto vidio, bili su vrlo egzaktni podaci... A Srbija, Vanja, izvinjavam se samo. Čovjek misli da jedno priča drugo radite, ali to ne stoji tako. Srbija je druga u Evropi po proizvodnji soje koja nije genetički modifikovana. 10. je izvozni kukuruza koji nije genetički modifikovan. To je naša... Da. I umjesto da te dve glavne komponente za proizvodnju stočne hrane u Srbiji iskoristimo i proizvodimo kvalitetnu stočnu hranu i upostimo naše farme, a zatim i klanične kapacitete i da izvozimo proizvode sa robnom markom proizvedeno u Srbiji bez GMO i da na taj način budemo prepoznatljivi i da naše stanovništvo da zdravo pobedi. Pa rekao si bez GMO, pa nije valjda da mi proizvodimo... Izvinjavam se. Ne, mi proizvodimo bez GMO. Aha, dobro. Mi proizvodimo bez GMO. Mi imamo zakon o zabranju upotrebe genetski modifikovane hrane, ali definitivno da ni proizvodimo... Zabranjena droga. Da. Ali ipak ima više nego što... Svake godine više nego što je bilo. Ne, htio sam da kažem da tu činjenicu, taj zakon nismo iskoristili u najpozitivnijem smislu. Da kažemo, ljudi, mi imamo... zabranu upotrebe GMO za hranu za životinje i svinje, prasad, goveda, mleko, ovce koji su proizvedeni. Mi smo zaštitili životinje, a nismo čoveka. Je li stvarno to tako? Da. Izmena i dopuna zakona o bezbednosti hrane prošle godine, ili prošle godine, da, 2019. U članu 5 definisan je pojam genetički modifikovana hrana, koga inače nema u zakonu o genetički modifikovanom organizmu. Nema ga definisanog. Onda je definisana ovdje i definisana je tako da genetički modifikovana hrana predstavlja pod A, genetički modifikovanu hranu i genetički modifikovanu hranu za životinje. Ja se pitam za koga je ova prva genetički modifikovana hrana? Za političare ili za ljude? Zašto se ustručavaju da napišu da je to genetički modifikovana hrana za ljude? A drugi deo definicije glasi hrana Pazite, hrana i hrana za životinje od genetički modifikovanih organizama. Za koga je ovaj prvi deo koji kaže samo hrana? Ne kaže ni da je za ljude, ni da je od genetički modifikovanih organizama. Znači, vlasnici stoke moraju da vode računa. Oni će dobiti zaštitu. Čime hrane svoje? Oni će biti upozoreni. Ali roditelji za decu i za sebe nisu upozoreni. Imamo na vezi samo neko. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Hvala što ste zvali, izvolite. Evo ovako, da vas se prvo predstavim. Ja sam doktor veterinarske medicine i imam 2 godine Poljoprivrednog fakulteta. Dobro. I još od ozgo bio sam jedno 2 godine u Komisiji za ruralni razvoj sela sa Zaharijem. Dobro, izvolite. Šta ću da vam kažem? Vi to ne znate koji se diče tu naša selo, naše lici. To je jedna katastrofa. Nama najveća sela ne da nestaju, propadaju. Kako? Kad uzmete, na primjer, selo koje je bilo najveće nekad u Jugoslaviji, Azanja. Azanja, da. Ona danas ima 200-300 kuća praznih. Kad je imala pre 10-15 godina 5 odeljenja prvoga razreda, danas nema ni jedno puno. Vi nemate tu omladine, nemate nikoga. Mi smo insistirali, Zaharije i ja, da se napravi ono što svaka napredna zemlja u poljoprivredi ima, a to je razvoj poljoprivrede za sljedeći 30 godina, koje će da bude sveto pismo u poljoprivredi. Niko to neće da napravi. A zašto? Zašto neće? Tako sve ništi, menja, preokreće i tako dalje. A postoji strategija, ali da se... Jedna grupa elitnih ljudi koji znaju šta je selo, pazite dobro. Ja sam od 10 godina u selu. Da li možete da verujete? Verujemo, izvolite. Pazite dobro, ja sam pre rata pošao u školu. Ja znam šta je selo još 39. godina, rođen sam 32. sam rođen. Prema tome danas selo... Pa ne postoji praktično. Vi nemate nekoga da nađete ko će da vam nešto pomogne u najvećim seljama. Azanja, Selevac, Kusada, Šepšin, Stenaja. Sad i u Vojvodini imate Staru Pazovu, tu postao više grad, Nova Pazova, tamo ona ostala sela pored autoputa. Sve se to pretvorilo u industrijska sela. I niko o tome na vašoj televiziji ne priča. Da smo mi totalno u dubiozi, u bunaru. Pa evo sad pričam. Evo će da spiti, izvinjam se. Dovedete 2-3 čovjeka koji su nešto uspeli. Kako? Pa tako što su imali podupir sa neke druge strane. Hoće da spita gospodin Boranić. Gospodine, jedno pitanje konkretno za vas. Pričamo o tome u nekim segmentima ovdje da su zadruge neko ko treba da pomogne selu. Koliko ja znam, vi imate u Azanji zadrugu, čini mi se Rodolju Stanimirović da se zove. Koliko vama zadruga ta u Azanji pomaže? Ništa ne pomaže, ne postoji. Pa ovaj ministar što pravi te zadruge, pa tako se zadruga ne pravi. Ne može seljak sa 3 hektara i 2 da bude u zadruzi, pobogu brate. Selo je moglo da živi, na primjer, u Azanji i okolini, kad je Smederevska Palanka imala 12.000 radnika samo u fabrici vagona. I onda je svaka kuća imala nekoga ko je radio u toj fabrici, donosio svež novac, deca da se školuju, a onda je ona kravica je plaćala porez, imalo deca da jedu i neki mali broj 3 hektara, moglo je da se živi. Danas toga više nema. Goša propala i ostale fabrike i šta će čovjek sa 3 hektara? Da ljudi znaju kakav je prihod sa 35 hektara? Pa to je prosjek u Šumadiji. A vi da znate da je Španija pre 50 godina imala danas naši prosjek, danas ona ima prosjek 23 hektara, a Evropska zajednica kaže ne bavite se poljoprivredom ukoliko nemate 20 hektara. Eto, to je moja priča. Vaš Uroš zna ovu priču koju ja pričam. Uroš koji radi i zna i mene dobro. Hvala vam veliko što ste... Eto, to je moja priča. Hvala što ste zvali. Hvala veliko. Malo, izvinjavam se, gospodin Budimović, unutra postoji strategija, ali tako? Strategija poljoprivrede postoji. Pre toga hteo sam da napomenem da je ne krajnji moment, nego definitivno moramo da dođemo kao država do toga da se odlučimo da li je proizvodnja hrane naš nacionalni interes. Upravo što su sve vreme pomeda. Ako jeste, onda idemo u tom smeru. Stalno se žalimo na veliki broj gazdinstava, 450, 500, 550.000, od toga registrovanih 300 i nešto. To je naša realnost. Mi moramo strategiju poljoprivrede koja, slažem se sa gledalcem koji je malo pre rekao, sveto pismo za svakog ministra koji bude na tom mestu, da čita svaki dan i da prilagođava tu strategiju poljoprivrede prema postojećoj i mere i sve ostalo. Da mere prilagođava strategiji. Ako je strategija usvojena. Ako se odlučimo za takvu vrstu proizvodnje. Znači, to je naša realnost. Mi ne možemo sada da kažemo ukrupnjavajte posede pošto poto kad je takva situacija. Da. Kada se pita, je li GMO došlo već do vas gore? Genetski modifikovana hrana i za stoku. A kako se branite od toga? Otkud znate da li ono što uzimate da nije već... A verovatno u prodavnicama da, jer uvoznički lobi radi svoje. Mislim da je na našem regionu, bar na Zlatiborskom okrugu, zdrava hrana. Ne garantujem za Zlatiborca. Nemojte tako. Ali, dobro, ja znam ovo što se u domaćinstvima radi, da je to stvarno... Da, ne govorite o ome što je velika proizvodnja, dobro? Ja pričam o gazdinstvima koje proizvode zdravu hranu i ne bi se složio sa gospodinom. Mi moramo se prilagoditi sadašnjem stanju. I ja sam možda od te generacije koja pamti i rabadžiluk s volovima i ručni rad i sve. Sad ima mašina, može da se radi dosta na poljoprivredi. Samo su ljudi izgubili poverenje u politiku, u ljude koji su izlagali. Danas danju to tako rade. Ja imam veliki problem. Ne veruju ljudi kad ti dođeš u selo da ćeš da mu doteraš 10 jagnjadi pred kuću. Kad sam doterali svima po 10 jagnjadi, sad ne može da ostane živ od onih koji nisu dobili. Ali na jedan pošten način praviti zadrugu ima koristi koliko toliko više nego ne raditi. Naravno. Ima ljudi koji je sad u 50, u 60 godina, u 45 godina otišao u penziju i ima 30 ovaca. Mi smo sad u takvoj situaciji da može da isporučimo sigurno sa našeg terena 10.000 jagnjadi, jer Kosjerići imaju 20.000 ovaca. Ali treba da se zabave svi pomalo sa tim, pa i politika, i lokalna uprava, inspekcija, pa i uprava za veterinu i da nam pomognu da mi to odrađujemo onako profesionalno. Mi smo započeli jedan divan posao. Ja iskreno da vam kažem, imam poverenje sad i zahvaliti ministru Krkobabiću. Ne bi ni počeli, da nije njega bilo, ne bi ni počeli sad. Imamo dobru podršku, ja iskreno vam kažem. Obavili smo sigurno 7-8 predavanja. Dolazeći ljudi iz instituta za stočarstvo. Gospodin Budimović je bio i on ispred ministarstva, odnosno ispred Privredne komore. Doveo sam ljude iz Poljoprivrednog fakulteta za ishranu stoke. Dobro su ljudi prihvatili to sve, ali jedne sitne stvari, problem je sitne stvari što je sad velika zavist. Što ti to radiš? Imamo samo na vezi nekoga. Ali to je uvijek tako. Čim se neko istakne, zašto ti? Izvolite, dobar dan. Ne svi misle da mogu. Da, a ne rade ništa. Izvolite, dobar dan. Hvala, dobar dan. Hvala što se zvali, izvolite. Pozdravljam vas iz Kikinde, zovem, u stvari iz Nakova, mesta pored Kikinde. A, da, imao sam, to je prelepo mesto na granici. Da vam kažem, samo da vas upoznam, znači imam poljoprivredno gazdinstvo koje je u funkciji od 2015. godine. Roditelj sam dva momka od kojih jedan studira Poljoprivredni fakultet u Novom Sadu i znači to je priča moja, ostajem na selu, imam želju da oni nastave to što ja radim. Poljoprivredno gazdinstvo nije veliko, bavimo se proizvodnjom lešnjaka. Dobro. Šta smo radili? Do sad smo prodavali lešnik kao sirovinu. Da? Došla je priča od sina koji studira iz daj što to radimo, ajmo da probamo da pravimo neki gotov proizvod, da napravimo veću dobit od tog što radimo. Pre 2 meseca je izašao pravilnik kojim se omogućuje prodaja sa kućnog praga, odnosno za koji nama malim proizvođačima hrane omogućuje da uz neke minimalne tehničke i higijenske uslove proizvodimo određene proizvode i da to možemo da plasiramo na tržište. Ja sam pogledao negde priču da je to pomoć malim poljoprivrednim proizvođačima da izađu iz prvo da izađu iz sive zone, da mogu svoje proizvode da prodaju u marketima, po manifestacijama itd. I onda smo došli do tog pravilnika koji jasno definiše uslove i kako mi to možemo da radimo. Međutim, dole na kraju pravilnika piše da u toj prostoriji u kojoj se radi sve to, mora da postoji potvrda da je objekat u kojem se proizvodi hrana registrovan u Centralnom registru objekata. Kada sam pozvao Centralni registar objekata, prvo što mi je rekao, vi kao poljoprivredno gazdinstvo morate da se registrujete kao preduzetnik. A šta to znači? Šta to znači? Da ja kada se registrujem kao preduzetnik, ja sam u obavezi svakog meseca da plaćam neki paušalni porez. Ja sam juče danas gledao šta bi ja to trebao da plaćam i otprilike moja mesečna obaveza bi bila negde oko 10.000 dinara. To je znači 1.000 eura na godišnjem nivou. To je otprilike 1.000 eura na godišnjem nivou. Ono što je jako veliki, u stvari problem, nije problem. Da bi mi krenuli u tu celu priču tog šta mi radimo, treba da kupimo neke mašine koje zadovoljavaju neke higijenske standarde, koje su od inoksa itd. Te mašine su skupe i to je, mislim da je tu problem. Zašto ti poljoprivredni proizvođači kojima se omogućuje da tako prodaju robu, zašto moraju da se registruju kao preduzetnici? Zar nije dovoljna priča da se registruje, da se mi kao poljoprivredna gazdinstva koja hoćemo to da radimo, registrujemo samo u Centralnom registru objekata i da se u tom objektu pravi? Jeste to postavili nekome pitanje koje je nadležno za to ili ovako samo... Pa, pazite, prvi put kada sam pričao o tom, pozvao sam jednog inspektora ovde u Kikindi koji mi je dao skroz drugu priču. Da moramo da imamo, da ne možemo da, ne možemo mi to da radimo, da za nas važe uslovi HASAP-a itd. Drugi put kada smo se čuli, rekao je ne, nije on tad bio u pravu, postoji taj pravilnik, izašao je i onda smo pričali o tom pravilniku. Ali njegova priča je da ja moram da se obratim Centralnom registru gde treba da registrujem objekat i prvi komentar iz Centralnog registra je bilo vi morate da se registrujete kao preduzetnik. Znači, opet ste došli na početak. A da se pitam, šta ste hteli inače, rekao ste neki drugi proizvod gotov da imate. Šta ste hteli da radite od lešnika? U pitanju je lešniku hladno ceđeno ulje lešnika, u pitanju je lešniku puter. To su mašine koje mogu da se bave, koje mogu da cede ulje. Ulje bundeve, ulje oraha itd. A sad nešto rekli ste za decu. Oni baš hoće da se vrate ili je to samo želja na početku studija? Pa pazite, u principu sin je na trećoj godini Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. Svaki slobodan moment on dođe ovde kod mene, vrati se ovamo, pomaže mi, voli to. Jednostavno, voli njemu je... Nemojte ga neka snajka odvuče. Pa slušajte, ima tu i druga opcija da mi zavučemo i snajku ovde. To je bolja opcija. Inače, mesto vam je prelepo. Imao sam prošle godine knjižno večer kod vas, onako bio onaj veliki, bio je vaša gradska prelepa tamo. Da znate da se na trgu, na igralištu vrtio se nekoliko ovnova i tako naražen. Da navedem samo, Vanja, jedan... Hvala prvo gospodinu koji je zvao. Hvala. Dakle, prema podacima Saveza pčelarskih organizacija Srbije, koja predstavlja najbolje udruženje na nacionalnom nivou jednog segmenta takozvane alternativne poljoprivrede, pčelarstvo, je li tako? Ali ono je osnova za celokupnu biljnu proizvodnju, voćarstvu i ratarsku proizvodnju. Ako nema pčela, nema 75% proizvodnje cvetnica. Dakle, u zadnjih 5 godina u Srbiji je potrovano 260 miliona pčela. Koliko? 260 miliona pčela. Na koje sve načine? Na dva načina ključno. Avio zaprašivanjem protiv gubara i komaraca, umjesto zaprašivanjem sa zemlje. I drugo, korišćenjem pesticida pre svega u voćarstvu, ali i u ratarstvu dobrom merom. Van, odnosno ne koristi se onda kad pčele ne idu na pašu u večernjim satima, nego se koristi preko dana kad one imaju praktično led do paša. 260 miliona, to je preko 6.000 košnica. A kad bi prebacio neke pare, koliko je to bačeno za to? U to imate različite računice. Prvo, koliko košta jedno pčelinje društvo. Drugo, koji je prinos meda izgubljen. Pa onda, koji je prinos u poljoprivrednoj proizvodnji izgubljen zbog neoprašivanja. I tako dalje. Znači, govori se o milijardama u evrima, ali tako? Bolje da pričaju kolege, ali ja mislim da mi moramo, evo, ja predlažem, nema više apela. Trovanje pčela mora postati krivično delo. Korišćenje uzgoj genetički modifikovanih proizvoda mora postati krivično delo, a ne prekršaj. Jer, molim vas, ako vi možete drogu da rasturate, onda koristite pesticide i tako dalje na nezakonit način. Ovako, pošto ima tu raznih priča o tome, šta se možda izazove, dakle, GMO? Ako je koristiš, šta? To je posebna tema. Ja zaista sam veoma razočaran jer za 4 godine u Republičkoj skupštini čak i od onih poslanika koji su pre toga bili predsjednici opština, potpredsjednici, odbornici u opštinama i tako dalje, koji su usvojili deklaraciju protiv GMO čiji sam ja prvi tekst napisao, a posle toga i Zeleni Srbije. Bili mi ispred Skupštine, bilo, sećam se, bio sam ja onda na pozornica. Nisu hteli da usvoje krovnu deklaraciju. Najviše glasova što sam dobio 11 od 250 poslanika. Ne radi se više ni o poziciji, ni o poziciji. Radi se o opstanku i svih nas. Stvarno, reci, šta može da izazove sve? Pa, prema istraživanju profesora Seralinija, evo, da ne kažemo o ruskim istraživanjima, nego o francuskom istraživanju. Znači, u drugoj generaciji imate promene na unutrašnjim organima, na eksperimentalnim pacovima. Promene na unutrašnjim organima u trećoj generaciji povećan procenat jedinki sa kancerom, a u trećoj generaciji imate praktično besplodnost do nemogućnost razmnožavanja do tog nivoa da nema ni proste reprodukcije kod jedne ekspanzionistički vrlo izrazite vrste kao što su pacovi. Preneto na ljude, to znači za 90 godina ćemo vidjeti posljedice primjene genetički modifikovanih organizama u ishrani ljudi. Ovdje narod se maltene sa sprdanjem priče, bit će 2 glave i rodit će se telo sa 3. To je najmanje što možda se toga bude jedno na ne znam na koliko. Ovo što kažeš, generaciju će celo da pogodi. Apsolutno. Krajnji cilj je besplodnost. A čije to cilj može biti? Pa taj ko je to izmislio njegov i on će nestati jednog dana. Cilj je proizvodnja jeftine hrane zato što je populacija na zemlji sve više raste i sad da ne ulazimo u tako... Imamo 2 argumenta protiv. Prvi je ogromne količine hrane se bacaju. Ne, ja nisam pristalica, profesore. Za direktnih troškova za oružje izdvojili od oružja u razvoj poljoprivrede, ne bi bilo gladnih. Sve to stoji, ali kažem, ja lično, kad bi imao obeleženo GMO i non-GMO, ja bi uzeo non. Naravno. Ako ti platežna kupovna moć dozvoljava. Vodite i o tome računa. Gospodine Budimoviću, prosječan građanin nema pare da kupi teleskop. Da kad uđe u radnju, možda pročita, nećemo ovo da kažem, ali na nekom proizvodu šta sadrži. Možda nema GMO. Znači, ne možda pročitati, znači obeležavanje, deklarisanje i tako dalje. Zato ja apelujem na sve proizvođače hrane u Srbiji da svoje deklaracije i ambalažu štampaju na Čirilici i onda ćemo imati vizuelnu razliku šta je domaće, a šta je uvozno. Da, to je... Paste, vi uđete u samoposlugu, megamarket, i vidite lepu teletinu. Da. To je profesor Cijan Mekić skoro ovdje pričao. I onda mu prodavac sa kojim je dobar kaže, ne ovo. Zašto? to ima u sebi neke poboljšivače, vizuelne i tako dalje. I kaže, ovo stoji već 8 dana. Kako meso možda stoji 8 dana? Radio sam u mesnoj industriji i znam da treći dan ako ga ne prodaš ili u preradu ili ga bacaš. Znači, ne može stoji. Znači, mi nemamo... Druga stvar, da li vi u bilo koje, da kažemo, kasapnici ili megamarketu ili maloj prodavnici imate napisano da kaže ovo meso je poreklom iz Srbije ili je uveženo. Kada bi ja znao da je uveženo iz Argentine ili Albanije, nikad ga ne bi kupio. Trebali bi li morali bi? Ali nažalost... Morali bi da stave tako. Imate li jedan primjer gdje to neko deklariše? Ni u jednom radnji nemate, ne u jednoj radnji. To je druga priča. A gdje su inspekcijski organi? A gdje su inspekcijski organi? Ja se vraćam malo pre na onu inicijativu koju sam pomenuo. Zašto mi ne obeležavamo naše proizvode da nisu GMO? Ne. Kad izvozimo. Zato što oni... To se podrazumeva u redu, to se podrazumeva jer je zabrana zakona. Ali nismo kao država iskoristili ni za meso, ni za mlečne proizvode. Ali su oba stopirali jer su rekli svi proizvodi su u Srbiji bez GMO jer je zabranjen GMO. Nema pravo, ja se slažem. Ali nismo iskoristili kada sklapamo ugovore sa strancima, sa plasmanom proizvoda, da kažemo ovo je proizvedeno u Srbiji, ovo što smo sad zaključili. To je dovoljno jer znamo da imamo zakon o zabrani primjene GMO. Dovoljno je da propišemo da srpski proizvodi moraju biti i ambalaža i deklaracija na ćirilici. I znaće se da je srpski. I znaće se da je srpski. Neće stranac da štampa na ćirilici. To budete sigurni. A mi se onda pravdamo zbog izvoza u Hrvatsku, zbog izvoza u Bosnu i Hercegovinu, zbog izvoza u Makedoniju, na Kosovo i Metohiju i tako dalje, da idemo na latinici. Mislim da tek predstoji, ne mogu da kažem borba, ali jedna vrsta edukacije stanovništva, koliko god može da se to uradi, da GMO daje... Pa najbolje da pozovemo profesorku Danu Grujičić da vam kaže podatke koliko je godišnji porast obolelih od kancera, od raka. A kako ona može da zna šta je tu uzrok? Pa to je sad drugo pitanje praćenja te grupe stanovništva. Mi ne radimo taj dugoročna istraživanja da bismo znali. Da, tu je i osiromašeni uranijum i sve ostalo. Da, to sam teo da kažem. I zagađen vazduh i sve ostalo. Mi moramo znati da resursi određeni inspekcijski, određenih ministarstava nisu u tom kapacitetu. Nisu u tom kapacitetu da bi mogli da isprate pravilnost ili utvrde nepravilnost na tržištu. Da li vi imate, ja sam skoro razgovarao sa ljudima iz Uprave za veterinu, postavlja se pitanje ko, kako, na koji način može da utvrdi da li je med pravi ili je veštački. I kaže, samo nekim analizama možda se utvrdi sa kog je područja. A ne ovo drugo. Ali ovaj drugi segment nećete dobiti podatak. A ovo što pričaju koji su šećeri, onda pravi med, je to istina? Mi možemo da organizujemo komunalnu policiju i policiju, da sačekuju građane na pešačkom prelazu ko prođe na crveno i da ga kazne. Pa daleko je opasnije. A budžet se začepa... Pazite, ja se slažem sa time da kazne za saobraćaj treba naplaćivati. I svaki organ unutrašnjih poslova može svoju platu za jedan dan da zaradi kroz kaznu, jer smo mi nedisciplinovani. I svaka njima čast, nek ljudi rade svoj posao, sve je to lepo, mi smo krivi što punimo budžet na taj način. Ali isto tako, nekim velikim kaznama mi možemo da završimo da se sve ono što je anomalija, koja utiče na zdravlje, na reproduktivnu moć stanovništva, neka se drastično kažnjava. Kada smo mi čuli u novinama i pročitali da je neko zbog proizvodnje toga i toga kažnjen? Ovo smo lako prešli preko ovih pravilnika koji su spomenuti za male proizvođače. To i jeste bilo u cilju smišljeno da olakšaju njihovu proizvodnju, da ne treba kompletna dokumentacija za HCCP, zdravstvenu bezbednost i tako dalje, po malim serijama, lokalnog karaktera i tako dalje i tako dalje. Ima samo na vezi nekog, izvinjam se, malo čeka duže, izvinite. Izvolite, dobar dan. Hvala, dobar dan. Hvala što ste zvali, izvolite. Poštovanje za sve u studiju, za vas Vanja, posebno za gospodina Budimovića, državnog sekretara i za profesora Ševarlića. Ja, Vanja, samo hoću da vas podsjetim, jednom sam zvao poljoprivreda i opet bio u pitanju Ja inače posjedujem imanje u Holandiji, Hrvatskoj, Bugarskoj i Grčkoj. Da. Naravno, nešto je u ličnom vlasništvu, nešto je veći deo je u zakupu. Dobro. Žalio sam se svojevremeno, nisam mogao nekako da se dokopam zemlje, evo da se pohvalim, uspeo sam konačno da uzmem 225 hektara. Gde, u kom delu? Pirot. O, u pirotskom delu, aha. I na šta ćete to uputiti, šta ćete proizvoditi? To sad neću da vam kažem. Zašto? Da konkurencija... Zbog industrijske špijunače. A i to postoji? Kako da ne? I u poljoprivredi industrijska? Pa kako da ne. Dobro. A recite mi, jeste zadovoljni onim što su vam dali tamo i njihovom spremnošću da vam možda pomognu ili ne? Pa dobro, morao sam da ispunim par preduslova, ali uspeli smo. Ja sam već uplašio da ste morali da date nešto ispod žita. Ne. A, dobro, onda je onda... Taman posla, osim... Jedino je tu bio jedan mali problem. Na neki čudan način je neka zemlja za koju sam ja bio zainteresovan prešla u vlasništvo Srbije šume. Ne znam zašto, nema ni jednog... A kako čudan način? Koji je to čudan način? Netransparentan, evo da budem blag. A, dobro. Netransparentan. Dobro, onako... Ali dobro, nije to... A mogu da vas pitan, ove zemlje koje ste nabrojili, šta gde proizvodite? Izvinite, nisam vas čuo. Ove zemlje na koje ste rekli da imate da tamo... Da se proizvodite. Šta gde proizvodite i da li od toga nešto ide kod nas? Pa vidite, manji deo treba da ide kod nas. Sad moram da pričam za budućnosti. Prvo želim da pohvalim jednog mog prijatelja, ali sad ću bez imena. Dobro. I nemojte da mi uzmete za zlo. Dobro. Znači, jedan moj jako dobar prijatelj, znači profesor Poljoprivrednog fakulteta, meni pomaže. Ja sam uspeo nekako da introdukujem neku novu sortu. Dobro, čega? Voća. A voća, aha. Voća, tako je. Gde meni sad stoji problem? Problem stoji zato što je ta sorta nema u registru domaćih sorata. Ne želim, pazite, ne želim ja tu subvenciju od države za domaće i odomaćene sorte. To mene interesuje, ne zanijem u životu. Mene interesuje da ja naučni rad uz pomoć profesora objavim i da svako ko hoće sutra da uradi neki hibrid na kontu mog pronalaska i klona mora da se pozove na moje ime, mora da me stavi iza toga. A drugo, drago mi je da je to u zemlji Srbiji. Pa dobro, to vidim po vama kad govorite o tome. Radosno ste rekli da ste dobili zemlju nazad. Da, jesam. Međutim, imam problem sad s državnom administracijom. Ne možemo u svu pomoć profesora ne možemo da dođemo to. Ja vas molim da se javite meni. Moje podatke možete naći na internetu ili u Skupštini. I vrlo rado bih porazgovarao sa vama prvo o uporednoj analizi proizvodnje u svim tim zemljama koje ste naveli i u Srbiji. A drugo, koji su vam problemi ovde da zasnujete novu proizvodnju? Je li ono čuveno JJP, još jedan papir fali kad radite? Tako mi je rekla Mica. Ja, vidite da vam kažem, ne želim da se hvalim, ali ne želim da budem nelažno skroman. Neke zemlje koje su nama prijateljske, već su angažovali preko svojih ambasada, preko svojih konzulata, ljude da me angažuju, da uzmem i to da zaštitimo njima. Ja mogu da vam kažem, to se radi za Bugarsku i za Tursku. To hoću da kažem, to nije prevelika tajna. Ali ne bi voleo da se to sutra uvozi u Srbiji, a da bude naše znanje. Ne moje, naše. A recite mi čemu je slično to što... Hvala za patriotizam. Ne, moram da znam čemu je to slično što će biti. Pa jedete ga svakog dana na pijaci. Ali mogu da vam kažem jednu drugu stvar. Recite. Kao što je recimo za malinu. Srpska malina se uzima kao reper i na kontu nje se određuje cena svetska u toku sezone. I kvalitet. I kvalitet što je bitno, da. Naravno. Isto je i za ovu sortu, a izvinite opet što neću da je pomenem. Izvinite opet što neću da pomenem. Ne, naravno. Ništa, hvala vam i izvinite na vremenu. Ne, još jedno nešto. Ostajemo u kontaktu. Da vas pitam još nešto. Ima li još ljudi kao vi, pošto se vjerojatno ste povezani međusobno? Vidite da vam kažem. Zbog čega isto to ne rade što i vi? Evo da vam kažem nešto. Ja sam i direktor jedne zadruge. Dobro. Konkurisali smo svake 3 godine, nikad nismo dobili, niko nije prepoznao. Ali to je manje bitno. Priča o zadrugama, evo ja želim da okrenem na drugi način. Hajdemo ovako, da zadrugari i direktor stave na hipoteku svoju ličnu imovinu u slučaju zloupotrebe sredstava koja je dobio od države. Ajde tako da razgovaramo. A šta mislite da bi se promenilo? To je pitanje za gospodina Budimovića. I za profesora Ševarlića. Za njega znam šta misli i za njega nije to pitanje za njega. A šta kažete? Za Budimovića. Ajde da okrenemo pitanje. Dajte nam sredstva, a mi ćemo lično imovinu na hipoteku. Ima još jedan metod. Možemo da uradimo isto kao što su radile turističke agencije. Kada su formirale YouTube za garanciju. Ne čeva što je. U Pirotu je jedan manastir dobio sredstvo za zemljoradničke zadruge. Znači, oni su se zvali Serafimi, zvali su se ovako, zvali su se onako, pa pošto ne mogu da se registruju APR kao takva imena, jer ih zakon ne prepoznaje, vratili su se na ovozemaljska i dobili su za zemljoradničku zadrugu ove novce. I sad, pitanje, jesu oni malo vernici, a malo biznismeni? Mislim da je u pitanju manastir u Divjanu. Nije u Divljani, ja sam sa Serafimo iz Divljane, jedan dobar prijatelj, nije Divljana, nego je manastir Sukovo. A u Sukovu? U Sukovu. Jer vi ste kod oca Mardarija? Mardar je u Pogamovu, a u Sukovu je neki drugi Serafim. Dobro. Izvinjavam se ako vam smetamo i ostali vidim. Malo poznajemo taj kraj, je li tako? Srbija bi morala da ima svoju razvojnu banku. Hoćeš da pitaš, gospodine? I u okviru toga još poseban sektor za poljoprivredu, koja je najznačajnije komitent bi trebala da bude te razvojne banke. I morali bi da ima garancijski fond koji bi garantovao naplatu otkupa predatih poljoprivrednih proizvoda. Jer najveći problem poljoprivrednicima nije samo da proizvedu. To im izgleda najmanji problem. Malo je složenije prodati pod povoljnim uslovima, a najsloženije je naplatiti. Svake godine milijarde vrednosti poljoprivrednih proizvoda bivaju opljačkane. Zbog toga što oni koji preuzmu nikakve garancije ne daju, možete samo da ih tužite, da se vučete po sudovima godinama, oni ugase tu firmu, naprave drugu firmu i tako dalje. Ali kad bi postavio garancijski fond za to, onda bi sasvim drugačije bilo. Kao što postoji juta u turizmu. Jeste doživjeli već to? Vidim, kaže, nema toga ništa. Ja sam doživio, Vanja. Moj pokojni otac pšenicu isporučio mlinu u Prislonici i kad su napravili veliku dubiozu, jednostavno su zatvorili mlin. Ne, zatvorili su mlin i nikom ništa. 1000 tona pšenice je opljačkano seljacima u tom kraju. Ja mislim da je u ovoj državi sad mnogo ispušteno ime zadruga. Prvo, obrisana je iz svih zakona i to je sad tek počelo da se malo o tome pokreće. Već je sad... Ja se izvinjam, u Ustavu nije. Imate 3 sektora svojine. Privatni, javni ili državni i zadružni. Znači, Ustav kao najviši akt priznaje zadružnu svojinu. Jasno je to meni, ali mi nije jasno da udruženje ima veći prioritet od zadruge. Nemate selo nigde definisano. U Ustavu nema selo reč. Ne u Ustavu, nema ni u jednom zakonu. Nema selo na naselje. Selo ne ima u Ustavu. Od 1981. godine, to je posljednji popis bio, kada smo imali i selo. Imali smo seoska naselja, gradska naselja i mješovita naselja. A kako je sad definišno? Naseljeno mesto. Naseljeno mesto, je li naselje? Ne. Imamo gradska naselja i ostala naselja. A i ostala naselja. Znači, kad govorimo za selo, govorimo o zaostalim naseljima. To su zaostala naselja. Niste me razumeli šta sam htio da kažem. Kad je u pitanju zadruga, ispuštena je iz mnogih, ne iz ministarstva Krkobabića, je to dobro uređeno zakonom i predviđeno. Međutim, druga ministarstva vezano o zadružnoj imovini i o svemu, to se ne pominje. Veći prioritet sad ima jedno lovačko udruženje ili ribolovačko udruženje nego zadruga. U našoj opštini sva udruženja, ja nisam ni znao iskreno da vam kažem da su to nevladne organizacije. Svi imaju prioritet da dobiju besplatno i Soroševo udruženje nevladne organizacije. Imaju besplatno da koriste lokaciju od neku od lokacija na nivou lokalne uprave, a zadruga mora da plati kiriju na svoju imovinu koja je imala zadruga od pre 40 godina. Pa je se tako dogodilo da smo mi u Kosjerićima morali da adaptiramo prostor koji je ruiniran do te mere da nije upotrebili. Sredili smo i na kraju sad obračunava nam se kirija. Na ono što je vaše. Na ono što je naše. Međutim, ovo što je gospodin Vanja rekao do suda. I sud više nije ono što bi trebalo da bude. Mi smo napravili ugovor zajedno i za investicije koje smo mi dobili kao zadruga, stoji opština. Ne mogu da kažem, nisu se mnogo mešali u zadružnu. To su ljudi koji su razumeli šta, koliko je to teško raditi. Ali, međutim, u ugovorom je predviđeno ko će da snadbe nas sa jagnjadima, što je totalni promašaj. Nismo imali mi pravo kao zadruga da nabavimo jagnjad. Nego smo morali da imamo posrednika. O kome sam se ja lično morao da odlučim za 3 dana. Ko će da mi snadbe 450 jagnjada? Znači, tender bio je. Nisam mi kakav tender, nego jednostavno... Predračun. I dogovorili smo se sa čovjekom i u startu, u rešenju stoji ovako da snadbe 432 umatičena sjenička jagnjeta, trgovac Vitorovac, sin iz Valjeva, starosti do 6 mjeseci, telesne mase 30 do 40 kg, poznatog, kontrolisanog porekla sa evidencijom o umatičenju. Ja sad kad odem uzmem FEM koji košta 1300 dinara, dobijem neki papir i deklaraciju da je to kvalitet. Kad smo uzimali jagnjad, nikakav papir nismo dobili. Dobili smo veterinarski papir. Sad dobijamo još uvek, godina je dana. I tužio sam ga za matične listove. Još uvek nismo dobili. Sad se već ovce jagnje. Mi još uvek nemamo sigurno da li je to jagnje umatičeno. I to plaćamo 3000. Jagnje je sad 6000, mi plaćamo papir 3000. Ispustila je država kontrolu, a to priznaju i ministarstvo. A ko je za to kriv? Ja mislim da ovdje lokalna samouprava treba da ima tu konekciju sa svojim lokalnim stanovništvom i proizvođačima. Pričali smo o malim proizvođačima. Ja pričam u perspektivi ili u budućem uređenju. Popunjavanje obrazaca, aplikovanje za radne podsticaje, stimulativna sredstva, primjena pravilnika o malim količinama proizvoda i biljnih i animalnih. Nismo dotakli sporedne proizvode životinskog porekla. Pričamo o zdravoj hrani, mada ja nisam pristalica taj naziv zdrava hrana, jer mislim da niko ne proizvodi bolest. Bolestno, naravno. Ali zdravstveno bezbedna, kvalitetna hrana i tako dalje. Znači, njima je potrebno, svim tim malim proizvođačima, ima ih puno, rekli smo koliko je broj gazdinstava, treba ta konekcija između nekih viših državnih instanci koje regulišu i upravljaju, da kažem, tom proizvodnjom i na lokalu. Mislim da bi bilo lakše. Da li su to poljoprivredne stručne službe, zavisi od problematike, ili svaka opština ima lokalnu kancelariju za poljoprivredu. Tako da mislim da postoji rješenje na taj način. Evo, došlo... Samo da kažem po pitanju ovoga, gospodina Budimovića, to je bilo dok nismo mi napravili zadrugu u Kosjerićima, te obrazce i popunjavanje radili su ljudi uopšte. I, nažalost, naplaćivali su tu popunu obrazca po 200 dinara. Simbolično je to, nije to mnogo. Nismo to uredili. Ali se skupi. Mi smo to malo drugačije rešili. Mi smo odmah otkupom jagnjadi, čovjek potpiše zahtev za povraćaj subvencije jagnjadi. I kad ispuni on bonus od 10 jagnjadi, mi iz zadruge popunimo taj obrazac sa količinom i sve. I ja sam baš pre 7 dana bio u Upravi za agrarna plaćanja i dogovorio sam se, ja sam morao da angažujem opet ljude koji su nama pomogli. Gospodina Darka sam zamolio da me odvede lično kod osobe koja to prima obrazce, da mi kaže ovo ti valja, ovo ti ne valja, da ne bi grešili. I mi skupimo sad te papire i ja odnesem, odnosno ne ja, ovo prvi put sam to odneo ja, a to će da radi čovjek koji već prima platu u zadruzi i nosi lično da preda za 10-15 poljoprivrednika, ali u jednom paketu, da svi dobiju, onog momenta kad dobiju jedan, dobiju svi. I da nam kaže šta valja, šta ne valja. Ako nešto nismo dobro uradili, da znamo što to nismo. I mislim da je to, s ovim smo ovaj problem... Jeste dobili odgovor već? Nema, dobili smo pravi odgovor. Drugi put dođete... na pravom ste mjestu. Imao nekoliko minuta do kraja. Htio sam, profesore, da pitam, pošto gledao se najviše vratno interese oko GMO-a, jesi optimista ili ne da će se izboriti država? Ako bude vlast nacionalno odgovorna, izborit će se. Ako bude vlast globalistička, onda neće. A da, zato što to dolazi od nekog. Dakle, nacionalno odgovorna vlast. Dobro. A da bi bila nacionalno odgovorna, onda mora da se bori za bolju Srbiju i zdravu Srbiju. Da, ono me brine, oni tvoji koliko je glasalo samo, da ove seljačke stranke... Od 250 maksimalni broj glasova koje sam dobio, 11 uključujući i poziciju i opoziciju. Za ovo zašto se boriš to vreme? Da. Među poslanicima. A kad ih pitaš, je to neki dogovor njihov ili... Ne, kažu, to pitanje je regulisano zakonom o genetički modifikovanim organizmima. Ja kažem, mnogo što staje regulisano zakonom, pa opet postoje akcije druge aktivnosti. Da, to ste poruka. Zakonom je regulisana i zaštita voda. I da ne smije da se droga uzima na jahtama. Ne, ne, i voda, kažem. Voda kao osnovni prirodni resurs. Mi imamo situaciju sa mini hidroelektranama da po nekoliko kilometara više ne postoje ručni tokovi. Nije problem samo što to stanovništvo u okolini nema više izvor vodosnabdevanja, nego je problem, pošto se to radi o bujičnim tokovima, planinskim tokovima, kad dođu velike kiše, sve dole će biti poplavljeno. Evo, došli smo do samog kraja emisije, evo 20 sekundi, možeš nešto kažeš? Samo jedna stvar. Sloga se može organizovati kroz zadrugu. Ne smemo zaboraviti da su zadruge nekada bile jake. Sećam se vremena kad je zadruga iz Ljubiša i zadruga iz Lunovog sela zajmila valjaonici, gigantu. Pare do dana primi platu. Da spasi. Hvala veliko što ste ovo bilo. Ja znam da ovo su teme koje baš ne interesuju toliko ili ne mogu da privuku mnogo gledalaca. Evo imamo, javio mi se jedan moj bivši student koji se bavi poljoprivrednom proizvodnjom i moli mene da obezbedim degustaciju njegovih proizvoda za građane Beograda. Hoćemo, uradit ćemo ovdje u direktnoj emisiji. Svi da degustiramo. Hvala vam što poštovani gosti, a vi poštovani gledalci, sutra da ćemo pričati, tema će biti Kosovo. Imaću sjajne goste, zaista. Dođite, obavezno budite s nama sutra.